Danas se želim dotaknuti teme o kojoj se u stvari jako malo priča, a s kojom se mnoge žene susretnu kad otkriju prevaru. A to je šta se u stvari događa unutra, emocionalno, kod partnera koji je varao, nakon što je prekinuo aferu. I znam, možda već sad osjećaš stezanje u prsima, možda si već i ljuta i misliš si, a zašto bi mene to uopće zanimalo, ja se ne osjećam dobro, ja se osjećam loše. Ali, razumijevanje ovoga ti može pomoći u vraćanju mira i u donošenju odluke o tome šta dalje. Zato sad stani, udahni i dozvoli si za trenutak da se makneš od svojih emocija, koje su sasvim legitimne, i da pokušaš sagledati cijelu sliku. Za osobu koja je varala, često je teže kad sama prekida aferu. Ne radi emocija prema toj trećoj osobi, nego zato jer afera uglavnom nosi jedan potpuno drugačiji emocionalni svijet. Taj preljubnički odnos on vrlo često u stvari funkcionira kao bijeg. Bijeg od problema, bijeg od vlastitog nezadovoljstva, od osjećaja da u braku nešto nedostaje. I tu se stvara taj koktel u mozgu dopamina, znači tajnost, uzbuđenje, adrenalin, zabranjeno. Sve to daje jedan dopaminski šut osobi koja vara. I onda se ona osjeća dobro, poletno, ko da je u transu. I logično, prekid toga znači nagli pad tog divnog osjećaja. Kao da netko povuče ručnu u punoj brzini. Kad afera stane, osoba se doslovno mora vratiti sebi, svom osjećaju krivnje za bol i za patnju koju je prouzročio partnerici. Posljedicama svog bijega također se vraća, znači tu budu onda svađe s partnericom, njeno udaljavanje, naravno njeno nepovjerenje, njeno gledanje njega nekim drugim očima. I to je obično emocionalno jako teško. Evo, pitaj se samo za tren, možeš si uopće zamisliti koliko to mora biti teško za njega. Koliko god da te sad ljuti ovo što sam te sada pitala. Sasvim te razumijem i ok je ako te ljuti. Kad radim s parovima koji žele spasiti brak nakon prevare, onda često vidim jedan obrazac, a to je partner koji je varao, često prolazi kroz proces tugovanja. Ok, ne zato što voli treću osobu više, nego zato što gubi iluziju. Gubi ulogu u kojoj je bio zanimljiv, poseban, poželjan, gubi mjesto gdje ne mora gledati u sebe, u svoje pogreške. Onda tuguje za bijegom, za lakšim emocijama, za osobom koju je glumio ispred te žene koja ga ne poznaje i može joj prodavati priču kako god želi. Ono što još vidim kad radim s parovima nakon prevare je da je partneru koji je varao lakše kad njegova ljubavnica, to jest treća osoba, prekine aferu, nego da to napravi sam. Zašto mu je to lakše? Zato jer ne mora donositi odluku, ne mora preuzeti odgovornost, ne mora stati pred ljubavnicu i reći prekidamo. Ne mora se onda nositi još i s njenim emocijama, pored toga što se već i onako nosi s raznom paletom emocija svoje žene. I ono što je kod većine partnera koji su varali također zajedničko je da ne znaju u stvari kako podnijeti posljedice onog šta su napravili. A to se posebno pojačava kad za prevaru znaju djeca, obitelj, kad krenu osude, prijeki pogledi obitelji, djece, prijatelja.
Kad osoba koja je varala, nakon što je otkrivena, sama momentalno prekine aferu, to je zapravo jedan od najvažnijih trenutaka u procesu oporavka braka. Zašto? Zato jer to znači da preuzima odgovornost, da je osoba spremna prolaziti kroz nelagodu, kroz krivnju i istovremeno graditi povjerenje s partnericom ispočetka. Koliko god to zvučalo trivijalno, to zaista nije mala stvar to raditi. I zato nikad ne gledam samo što se desilo, nego kako se osoba koja je varala sada ponaša, šta ona sve radi. Zato što prestanak afere nije kraj priče, nije kraj problema, to je početak njihove stvarne unutarnje borbe. Evo, sad te molim da staneš i da pokušaš osjetiti težinu tog trenutka, koliko god ti možda teško bilo. Da ponovim, svjestan prekid afere je dokaz stvarne namjere partnera koji je varao da spasi brak. To je taj trenutak u kojem osoba odlučuje: ne bježim više, ne skrivam se, biram raditi na sebi, suočit ću se s onim što sam napravio i daću sve da obnovim odnos i da ponovno izgradim povjerenje moje žene, moje partnerice. I to je u stvari jedina polazna točka iz koje se povjerenje može početi obnavljati. Ako si sad u fazi gdje pokušavaš razumjeti njegove emocije, svoje emocije u kojima plivaš, ako osciliraš između želje da odeš i želje da vidiš može li se odnos ipak popraviti, onda bi voljela da znaš da ne moraš sama kroz ovo sve prolaziti. Pozivam te da rezerviraš inforazgovor sa mnom. To je 30 minuta tvog sigurnog prostora gdje ćemo bez ikakve osude vrlo jasno pogledati tvoju situaciju i pomoći ti da osjetiš olakšanje i da dobiješ smjernice kako da vratiš svoj život u svoje ruke, jer znam da ti je sada sve izmaknuto. Link ti je ispod ovog videa. Znači, ako ti treba jasna slika situacije, ako ti treba podrška ili samo netko tko razumije težinu tvoje situacije, tu sam. Hvala ti što si danas bila uz mene.